dobrodošli u Božićni podcast. Ovdje su s nama djed Božo i baka Đurđica. Kako ste danas? Dobro, vi? Dobro, hvala na pitanju. A vi, djede Božo? Ja sam isto dobro. Evo, pošto će Božić blizu, mislili smo za temu našeg podcasta uzeti upravo taj veoma važni blagdan i osobe treće dobi da nam malo ispričaju kako su oni slavili. Recite vi meni, djede Božo, što vama znači Božić? Pa, Božić mi znači sve, dakle, tada se rodio Isus Krist i on je naš spašitelj i to je jako važan blagdan za sve nas kršćane u svijetu i u Hrvatskoj. Hvala, zbilja dobar odgovor. Bako Đurđica, što ste vi obično općenito radili na Božić? Ne trebate ulaziti u detalje. U mom djetinjstvu ili ovako općenito? Pa u djetinjstvu. Pa sjećam se da bi uvijek kitili bor sa jabukama i naranđama, te bi radili ukrase. Bor bi se uvijek kitio samo na Badnjak. Najgori dio bi mi bilo kad bi cijelo selo trebalo na ponoćku, ali evo, išli smo. Otkud ste vi? Iz kojeg dijela Hrvatske? Desinić, Zagorje. A otkud vi? Centar Zagreba. U redu. Znači, vi ste sa sela, vi ste urbano. Koja vam je najdraža uspomena na Božić? Pa bilo mi najdraže kad bi nam mama bacila slamu ispod stola i onda bi tražili naranđe među sjenom. Tako bi se baš lijepo igrali i zabavili. Koja je vama bila najdraža? Pa meni je najdraža uspomena kad bi se djeca igrala po snijegu, ako je tada bio snijeg. Onda mi je drago bilo posebna uspomena kada bi jeli obiteljski ručak na Božić i molili se i kada bi također otišli na božićnu misu sa obitelji. Kako zapravo crkva izgledala iznutra na Badnju večer? Pa uvijek je bio unutra ogroman bor i cijelo selo bi radilo ukrase za taj bor. Dole bi bila postavljena slama i jaslice. Sa strane, pored oltara, bilo bi također i velike jaslice koje bi radile neka radionica koju bi organizirala crkva i sjećam se da je bilo jako lijepo. Smo također ukrašavali. Njega smo ukrašavali sa raznim bojama. Pa poručio bi današnjim generacijama da slave svoj Božić sa obiteljima, da dođu, da se skupe svi, zato što Božić je obiteljski blagdan i bez obitelji na Božić nema ničega, jer bez veze je kada ti sam slaviš Božić kad nisi sa svojom obitelji. Tako da preporučujem da pozovete svoju obitelj, rodbinu i da zajedno proslavite. Bako Đurđica i djede Božo, hvala vam na vašem vremenu. Sretan vam Božić. Hvala.